Glava 7. Nije li čovjek u vojsci na zemlji, a dani njegovi njesu li kao dani nadničarski? Kao što sluga uzdiže za sjenom i kao što nadničar čeka da svrši, tako su meni dati u nasljedstvo mjeseci zaludni i noći mučne određene mi. Kad legnem, govorim, kad ću ustati i kad će proći noć, i sitim se prevrčući se do svanuća. Tijelo je moje obučeno u crve i u grude zemljane, koža moja puca i raščinja se. Moji dani brže biše od čunka i prođoše bez nadanja. Opomeni se da je moj život vjetar, da oko moje neće više vidjeti dobra. Niti će me vidjeti oko koje me je vidjelo. I tvoje oči, kad pogledaju na me, mene neće biti. Kao što se oblak razilazi i nestaje ga, tako ko siđe u grob, neće izaći. Neće se više vratiti kući svojoj, niti će ga više poznati mjesto njegovo. Zato ja neću braniti ustima svojim, govorit ću u tuzi duha svojega, naricati u jadu duše svoje. E da li sam more ili kit, te si namjestio stražu oko mene? Kad rečem, potješit će me odar moj, postelja će mi moja oblakšati tužnjavu, tada me strašiš snima i prepadaš me utvarama. Te duša moja voli biti udavljena, voli smrt nego kosti moje. Dodijano mi je. Neću dovijeka živjeti. Prođi me se jer su dani moji taština. Šta je čovjek da ga mnogo cijeniš i da mariš zanj? Da ga pohodiš svako jutro i svaki čas kušaš ga? Kad ćeš se odvratiti od mene i pustiti me da progutam pljuvanku svoju? Zgriješio sam. Šta ću ti činiti, očuvaru ljudski? Zašto si me metnuo sebi za biljegu, te sam sebi na tegobu? Zašto mi ne oprostiš grijeh moj i ne ukloniš moje bezakonje? Jer ću sad leći u prah i kad me potražiš, mene neće biti.